Razjario se Stipe Petrina na svoje jaranecu, Ćuprijaše, pa udri ih nazivati raznim imenima. Što se tiče nekih stvari koje govori u pravu je, rijetko je bilo sresti ljude koji toliko vole svoje iz Metkovića, čista sekta, svi drugi su bili korisni idioti i svi drugi su iz tog mosta nestali sad je to ekipa Metkovaca i ova dva, Bulj i Miletić, to je, jel te, ekipa kojoj se vjeruje. Točno isto tako da organiziraju nekakve sad proteste protiv ADZ-a, da ADZ treba srušiti, a rušit će ga onaj koga je dva puta doveo na vlast zahvaljujući koalicijskom sporazumu. Jedini je problem što ih je Plenkiša lopatom ono lupio po leđima, istirao iz te vlasti, uzeo one kvarne hns a nikako ne mogu doći sebi pa organiziraju svako malo nekakve prosvjede premda u krajnjoj liniji s kim su i mogli nego sa ideološki bliskim adz navodno su sa SDP-om sklopili nekakav sporazum, to barem tvrdi propali političar Gordan Maras, ali Bože me sačuva i tog sporazuma sa najgorim premijerom u povijesti Hrvatske, gdje je Gordan Maras bez dana radnog staža bio ministar za malo poduzetništvo, ajme majko. No međutim, ja bih podsjetio da je Petrina isto tako bio s tim mostom. Ja sam ga ugostio u jednoj emisiji, pa su ga pred televizijom dočekali neki ljudi. Ti ljudi su kasnije meni bili gosti u emisiji. Pozivali se na Petrinu, a dva, tri dana pred predaju lista, evo Petrine u mostu, evo Petrine u saboru. I kad je ušao u sabor, odmah skandali oko mosta. On je valjda mislio da će četiri godine sjediti u saboru. A kad ono Karamarko sruši svoju vladu, spašavao je svoje dupe, i nakon osam mjeseci vlada je pala. ću Petrinu isto tako na tekstove o živom zidu, jeli ja sam poslao njih njemu u primošten, kaže da su došli smrdljivi, zgužvani, da su se dizali od stola i lupetali gluposti, a ja sam ih poslao da se pokuša složiti nekakav sporazum jer je bilo kritično vrijeme kao što dolazi i sada. Poslije toga je uredno s njima jeli ušao u koaliciju i onim šete bandjere Lovrinovićem. Još se sjetimo i onog nezajažljivog Aleksića što je samo mislio kako će ući u sabor i ostati u tom saboru do smrti. I onda imate priču ljudi koji su trebali se boriti za prava svih nas obespravljeni, a oni su gledali samo kako će se uguziti u nekako, nekakav sabor. Petrina se silno zapjenio. To je bilo strašno koliko je napadao centar Dali Orešković. A problem je bio u tome što je htio prvo mjesto da mu daju na listi tamo u Dalmaciji. A oni su uzeli ovog Jelića koji je bio njihov stari Jaran. Pa udri, vrijeđa i vrišti, skači do neba. A evo, nakon toga na lokalnim izborima s Jelićem je išao, Jelić je postao župan, on je presjednik Skupštine i valjda je barem malo zadovoljio svoju ambiciju. Dame i gospodo, da se razumijemo, čeka nas teško vrijeme, gore vrijeme nego što su bila sva ova prije toga, jer ja ne znam kako će se razriješiti taj rat, a bez razrješenja rata neće biti mira nikakve vrste, neće biti energenata nikakve vrste, bit će gladi i jadi. Već ovako je 450 tisuća ljudi otišlo, otiće ih još toliko. Dakle, sprema nam se veliki kraval, a nema nikakvih Petrina, nema živih zidova, nema Lovrinovića, nema udruge Franak, nema nikoga ko će početi napokon ozbiljno pričati o ekonomiji, a sve ovo ostalo ideologije, svjetonazori, poštenja, nepoštenja, krađe, ne krađe. Svi su oni isti, svi su oni ista septička jama i sve nas samo zbog njih čeka kraval u kojem, nažalost, će stradati neki pošteni, a većina nije ni zaslužila bolje, jer ako 30 godina uporno biraš jedne te iste i ne znaš za druge, onda znači da sudjeluješ u zločinačkom projektu i znači da ti je dobro, inače bi mijenjamo stvari.